Slušatelji i gledatelji, na početku još jedna emisija Sada vlada. Ovu današnju realiziramo uživo iz Banskih dvora jer je naš današnji gost predsjednik Hrvatske vlade Andrej Plenković. Dobro vam jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, dobro došli. Gospodine Plenković, u završnici smo i to prilično žestoke kampanje za prvi krug lokalnih izbora. Mislite li da će on voditi prema političkoj stabilnosti kad gledamo nekoliko mjeseci unaprijed ili ipak prema prijevremenim izborima? Što se tiče lokalnih izbora, dakle oni su sukladno našoj praksi uvijek u trećoj nedjelji svibnja, dolaze redovito, nikad nisu izvanredni osim u nekim sredinama zbog naših zakona o tome da možete rušiti izravno izabrane župane ili gradonačelnike ukoliko se ne usvoji proračun, što je jedna praksa koja dovodi ponekad i do pretjerane nestabilnosti na lokalnim razinama, pa imate česte izvanredne izbore, što mislim da nije baš dobro za stabilnost lokalnih predstavničkih tijela. HDZ će uvjerljivo pobijediti na ovim izborima, ponovno ću imati najveći broj župana, to sam sasvim siguran, obišao sam gotovo cijelu Hrvatsku, evo i danas ću imati još nekoliko posjeta Zadarskoj, Šibenskoj, županiji Ličko-senjskoj, sutra Splitsko-dalmatinskoj i onda ovdje potpora, velika potpora Dragi Prgometu i našoj listi koju predvode i gospodin Prgomet i gospodin Mikulić u Zagrebu. Prema tome, moj je dojam da smo mi to što se HDZ-a tiče odradili u jednom zaista kvalitetnom stilu, homogenizirani i u nastojanjima da kapitaliziramo rejting koji stranka ima, on je preko 30%, kao što znate u zadnjih, evo, skoro 10 mjeseci. Kad govorimo, zbog toga sam je pitala da li će dugoročno to možda donijeti stabilnost ili prijevremene izbore, u tom kontekstu i jučerašnja izjava potpredsjednika vlade, ali i vašeg zapravo jednog od najbližih suradnika i prijatelja, ministra vanjskih poslova, Davora Ive Stiera, o tome da je on zapravo više za prijevremene izbore i da jako žali zbog razlaza s Mostom. Kako na to gledate? Pa gledajte, Davor je moj prijatelj, mi smo zajedno došli iz Brisla, vratili se sa željom da pomognemo HDZ-u u trenucima kad je bio na 20%. Krenuli smo u kampanju, podigli stranku, pobjedili na izborima 11. rujna. On je potpredsjednik vlade, ministar vanjskih poslova i politički tajnik. I ono što je dobro da je HDZ jedna demokratska stranka u kojoj mi gajimo jedan dijalog i raspravu o različitim temama. Kada smo nakon sjednice vlade 27. travnja raspravljali o tome kako dalje, dakle nakon što su kolege iz Mosta, i to podcrtavam, dakle javnost mora sasvim jasno identificirati tko je odgovoran za razlaz. Odgovoran je onaj partner koji je na javnoj sjednici vlade digao ruku protiv kolege s kojim sjede u vladi 16 mjeseci. Dakle, dulje su bili Orepić, Šprlje i Dobrović u vladi s Marićem nego ja s njima. Dakle, to morate znati. To je jako bitan detalj. Dakle, razlaz je nastao zbog odluke Mosta. A oni su, ako se sjećate, sličnu vježbu prošli kod inicijative oporbe glede ministra Barišića i tada smo nakon dugih pregovaranja, dogovaranja našli modus da ni ministri na vladi ne budu protiv. Dakle, nisu bili protiv. Mogli su ponoviti ono što su učinili kod ministra Barišića. A u Saboru su njihovi zastupnici bili suzdržani. Ovdje je Most odlučio ići sa SDP-om. Dakle, u izboru da li s partnerom s kojim si na vlasti, zahvaljujući kojem si dio vlasti, s kojim imaš zajednički program, ljudi su rekli ne, mi ćemo prije nego što Marić ima šansu recimo pričati pred našim klubom, prije nego što se vlada očituje pismeno zašto ono što oporba govori nije točno, prije saborske rasprave, a priori njega politički osudili. I to je ključ razlaza. Dakle, nema zamjene teza. Za razlaz Mosta i HDZ-a odgovornost je jedino isključivo na političkom odabiru Mosta. Kolega Stier kaže da je jako puno gradio ovu koaliciju. Točno, on je pridonio, ali ne više od mene. Najviše sam je gradio ja, bez ikakve dileme. Unutar stranke, moj odabir bio i sugestija svima na predsjedništvu 12. rujna, idemo s Mostom jer na taj način imamo etički čistu koaliciju. Imamo 13 mandata koji su tada dobiveni na programu Mosta. Mi imamo 61, to je 74. Ja želim da uvijek sa parlamentarnom većinom imamo i manjinske zastupnike i još su nam se pridružili drugi, imamo ih 91 potpis. Sjećate se, mogli smo ići još više. Da sam htio, imao bih skoro 100. U tom trenutku, ako vas napusti 13, odnosno sada plus 2 zastupnika koji su se priključili Mostu, iz moje perspektive kao mandatara,
imam sasvim čistu situaciju da rekonfiguriram većinu. I to je naša prva odluka bila na predsjedništvu. Dakle, jedan, podrška rastanku s Mostom. Dva, idemo razgovarati s parlamentarnim strankama radi političke stabilnosti zemlje o tome da nastavimo naš program i naše aktivnosti. Točka tri, i idemo na izbore. Dakle, nas dva se slažemo u točci tri. Mislim da točku dva od ljudi koji su govorili na predsjedništvu, govorili su svi i u tom trenutku podržalo svih 100%. Prema tome ne vidim neku veliku razliku. O tome da li je nekom ovoliko ili onoliko žao, to u politici je osobni možda stav, ali ovo je posao u kojem se očekuje da radite za javno dobro, da budete odgovorni, da donosite odluke. Odgovornost za odlazak iz vlade je prije svega na Mostu. I tu nema nikakvih dilema, dakle to javnosti mora biti sasvim jasno. Najprije je bila odluka o suradnji s Mostom, nakon toga odluka o razlazu s Mostom. Zbog koje ste više požalili? Nisam ja požalio ni zbog čega. Naprotiv, dakle, mislim da je odluka na početku bila ispravna, pogotovo meni koji sam bio neopterećen relacijama Mosta i HDZ-a u konfiguraciji parlamentarne većine u prošloj vlasti. A što se tiče ove odluke sada, ja nemam nikakvih dilema. Dakle, ja da sam napravio bilo što drugo, ja bih bio loš premijer. Loš upravitelj, loš menadžer, loš čovjek u krajnjoj liniji ne bi branio svoga ministra financija u trenutku kada zemlja konsolidira svoje javne financije, kad raste BDP svako tromjesečje, kad se smanjuje javni dug, kad je proračunski manjak nikad manji od 2002. Raste potrošnja, raste izvoz, raste industrijska proizvodnja, smanjuje se nezaposlenost na ispod 200.000 ljudi, raste zaposlenost, u sezoni će nam nezaposlenost pasti sigurno još za 30.000 ljudi. Dakle, imate sve pokazatelje koji su pozitivni, u krajnjoj liniji porezna reforma je dovela do većih prihoda kod jednog velikog broja hrvatskih ljudi. Zašto bi ja tada rušio ministra koji ipak svojim radom prilično sadržajno i kvalitetno pridonosi tim rezultatima? Pogotovo ne na nekakvim konfabuliranim i a priori amalgamiranim tezama oporbe koje su bile sve poluprazne. Očekuje se izlazak iz procedure prekomjernog deficita. Očekivali smo to sutra, međutim zapravo izvješća, odnosno preporuke za pojedine zemlje članice prebačene su za sljedeći tjedan. Očekujete li vi, imali kakvih signala iz Brisela da bi zaista moglo doći? Meni se čini da mi idemo tim smjerom. Evo sve ovo što sam vam rekao, dakle aktivnosti na fiskalnoj konsolidaciji, na odgovornoj proračunskoj politici, trebali bi dovesti do takvih preporuka komisije, u konačnici zaključaka vijeća kroz koji tjedan. Ono što vas očekuje jest vaša najava da ćete na prvoj sjednici Sabora predložiti nove ministre. Dakle, naravno da javno zanima, vode li se već pregovori o novim imenima i hoće li zapravo ti novi ministri, njihova imena pokazati možda i neku novu većinu u parlamentu? Pa ja sam, da vam pravo kažem, razgovarao dosta s parlamentarnim strankama u trenucima kada je Sabor zasjedao, kada se razgovaralo o tome kako će propasti inicijativa oporbe u vezi iskazivanja nepovjerenja ministru Mariću, kako ćemo izabrati ministra Jandrokovića sa apsolutnom, odnosno predsjednika Sabora Jandrokovića sa apsolutnom većinom od 76 glasova. I kada se sve to dogodilo, onda sam odlučio napraviti jednu pauzu, pustiti sve lidere stranaka parlamentarnih da odrade ono za što su se spremali, za što su se pozicionirali, a to je ili se kandidirati ili aktivno podržavati svoje kolege na lokalnim izborima. Taj prvi krug će završiti sada u nedjelju 21. svibnja i ja očekujem nakon toga da ćemo nastaviti intenzivnije razgovore o tome. A što se tiče plana, on i dalje stoji, dakle nakon drugog kruga lokalnih izbora, mislim da ćemo doći u poziciju da predstavimo nove ministre. Gledajte, sve kolege u Hrvatskom saboru imaju vrlo jednostavnu opciju. Ili da kažu, želimo političku stabilnost u zemlji, dakle, ključni politički cilj koji ja promoviram od prvog dana u unutarstranačkoj kampanji kao predsjednik HDZ-a i kao predsjednik vlade. Da li ćemo pružiti ruku stranci koja je dobila izbore 11. rujna, nakon što jedan partner napravio potez koji niko drugi ne bi tolerirao, vjerujte mi, da pitate lidere drugih stranaka da su bili na mom mjestu, bili pristali na ovo, ne bi. Jer, dakle, ne možete imati dvije vlade u jednoj. Možete imati samo jednu vladu, koherentnu, konzistentnu, a Most je imao neku logiku, dajte vi nama par
resora, mi ćemo voditi brigu o tome, a ovo drugo vi o tome vodite računa. To tako ne ide, to ne postoji nigdje, dakle to je jedna stvar. I ti lideri parlamentarnih stranaka mogu reći ili ćemo nastaviti tim putem, želimo participirati, u krajnjoj liniji oni su išli na izbore, ne da budu a priori oporba, nego možda nešto dobro urade u Hrvatskoj i za hrvatske ljude, ili žele dovesti Hrvatsku u situaciju da idemo na nove izbore. Ja sam potpuno miran. Dakle, meni je kao lideru stranke koja će dobiti lokalne izbore, koja dobila parlamentarne izbore, koja ima najveći rejting, koja će ponovo biti relativni pobjednik, to je sigurno izbora parlamentarnih, meni je iz mog mikrokuta sasvim sve jedno. Dakle, ja mogu biti oportunist pa reći evo nešto slično što je rekao Davor, ajmo mi brzo u drugom krugu lokalnih izbora na nove parlamentarne izbore pa ćemo mi dobiti još 1, 2, 3 mandata više. To može biti oportunistička logika. Moja je logika puno veća. Dakle, ja sam tu kao predsjednik vlade, odgovoran za funkcioniranje države, odgovoran da rješavam sigurnosni problem prometni ako je riječ o revidiranom šengenskom zakoniku, gospodarsko-socijalni problem, kriza u Agrokoru, da rješavamo financijsku stabilnost zemlje, kao što ste vi rekli, idemo van iz procedure prekomjernog proračunskog manjka, da radimo strukturne reforme, zdravstvo, mirovinski sustav, socijalni sustav, sve ono što je ljudima kapitalno važno. E, to je ona razlika. Dakle, po meni, ljudi, kolega u Saboru, imaju izbor ili ste za političku stabilnost i nastavak reformi, ili hoćete još jednom ići u izbore koje će ponovo pobijediti HDZ. Ponovo ćemo morati pregovarati nakon tih izbora o parlamentarnoj većini. Koštat će nas proračun cirka 120 milijuna kuna. Opteretit ćemo javnost još jednom kampanjom. Ja to sve mogu, meni to nije problem. Ali neka procjene, oni imaju priliku. Je li onda prema vama sazrelo vrijeme za veliku koaliciju? Nije to ništa neuobičajeno. Evo imamo primjer Njemačke gdje to funkcionira. Međutim, je li u Hrvatskoj sazrelo vrijeme za to ili ipak još ne, ili će se ipak nove karte dijeliti na novim izborima bez obzira kada oni bili? Pa gledajte, u ovoj situaciji kada oporba, sad konkretno mislim na najveću oporbenu stranku SDP koja je tada predvodila koaliciju na izbore koja je osvojila 54 mandata, oni su na kraju završili sa 36 zastupnika. Dakle, SDP danas ima 20 zastupnika manje nego HDZ u Hrvatskom saboru svojom voljom. Dakle, to je situacija, ima prilično fragmentiran klub. To je, možete čitati novine pa to vidjeti, to vam je jasno. E sada, ako oni žele biti glavna oporbena stranka, ali ja moram priznati da je to legitimno, da je to dobro, ali baš da toliko puta jedna oporbena stranka, ja se ne sjećam da je toga bilo toliko, toliko zahtjeva za izglasavanje nepovjerenja, pritužbi Ustavnom sudu, interpelacija, dakle sve moguće mehanizme koji postoje, dakle da se na neki način destabilizira vlast, jer vodite računa, SDP je krenuo sa inicijativom i na koju je MOST doslovno nasio, dakle ukrcao se na SDP-ov vlak pred izbore, onda ja taj poziv na dijalog koji je rekao kolega Bernardić ne mogu doživljavati kao konzistentnu politiku. Razumijete? Dakle, kad su bili izbori 11. rujna, SDP nije čestitao HDZ-u na pobjedi. Ja sam kolegi Bernardiću čestitao odmah. I ta retorika zamjene teza da su oni za dijalog, a da mi nismo, to uopće ne stoji. Dakle, to nije točno. Oni su isto parlamentarna stranka, odgovorna su, imaju svoje ciljeve, imaju svoje razloge. Što se mene tiče, ja mogu razgovarati i s njima, ima i drugih. Naravno da se uvijek gleda nekako programski ideološki koji je bliski. Prema tome, razgovore ćemo voditi. Ja mogu obaviti razgovori sa kolegom Bernardićem, što se mene tiče, ali mislim da su njihovi stavovi poprilično formirani i čvrsti. Ne djeluju mi baš da su spremni na neku suradnju. Ovu kampanju za lokalne izbore zapravo je najvećim dijelom obilježila kriza u Agrokoru. Znate sve što se jučer događalo, dakle Ivica Todorić prvi puta preko tjednika Nacional istupa u javnosti, šalje određene poruke prema Boži Petrovu, njegovim kontaktima sa ruskim bankama. Božo Petrov nije demantirao jučer da je komunicirao sa ruskim bankarima, međutim kaže prije svega sa dobavljačima. Kako je uopće išla ta komunikacija? Jeste li vi znali za te sastanke Bože Petrova, njegove inicijative prema Ivici Todoriću, pa i prema Sberbanku u Hrvatskoj, ili je sve što se događalo sa strane vlade zaista su bili ti sastanci sa Todorićem ovdje u Banskim dvorima? Dakle, ja ću još jednom ponoviti ono što sam rekao jučer. Ja zaista nemam saznanja putem kojeg posrednika, na čiji poticaj i kako
je gospodin Petrov u to vrijeme kao predsjednik Hrvatskog sabora dolazi u kontakte sa gospodinom Todorićem. To neka on objašnjava. Dakle, to je na njemu. Ono što znam i ono što je istina, dakle, ovdje u Banskim dvorima održana su dva sastanka sa gospodinom Todorićem. Na jednom od tih je bio gospodin Petrov, na drugom nije bio gospodin Petrov, jer je, čini mi se, bio u, ili na putu ili u Metkoviću, ne mogu se sad više točno sjetiti. I na ta dva sastanka smo razgovarali o situaciji u Agrokoru. Ponavljam još jednom. Koji je cilj mene kao predsjednika vlade? Dakle, prvo, za krizu Agrokoru, njegovu veliku zaduženost, praktički dovođenje kompanije u situaciju stečaja, odgovoran je vlasnik i ranija uprava. Tu nema dileme. Dakle, tu neke odgovornosti mene ili vlade ili gospodina Petrova nema. Ono što je jasno da su kontakti postojali, dakle, između vlade i Agrokora. Mi smo to sve, ako se sjećate, radili jako u tišini. I to namjerno u tišini. Upravo da ne bi generirali nekakvu paniku ili nestabilnost u hrvatskoj javnosti, na financijskim tržištima, jer smo prepoznali da takvu temu treba komunicirati mirno i staloženo. Kad smo shvatili da je Agrokor u situaciji da bi išao dalje i servisirao svoje obveze, da mu trebaju novi krediti, nova likvidnost, a očito da nje kreditori to više nisu htjeli, kad smo shvatili da nam nekakva nacionalizacija tako velike i značajne kompanije nije opcija, jer bi onda preuzeli dugove na leđa hrvatske države i hrvatskih poreznih obveznika, a to je nama najzadnja opcija jer smo vlada koja vodi odgovornu fiskalnu politiku i smanjuje javni dug, mi smo vrlo tiho, vrlo stručno pripremili ovaj zakon o izvanrednoj upravi u trgovačkim društvima od strateškim značajem. I oko tog zakona su stali svi koji su bitni. Dakle, kompanija je dala privolu da se zakon aktivira. Stali su zaposlenici jer su dobili plaće i za travanj i za svibanj. Prije Uskrsa, ako se sjećate. Stali su dobavljači od najvećih do OPG-ova, dakle do malih poljoprivrednika. Stali su vjerovnici koji su dali, dakle komercijalne banke su dali svjež novac i dat će ga ponovo sada i to vrlo skoro. Ovaj tjedan se vode razgovori kako bi kompanija nastavila proces restrukturiranja. Dakle, moja politika bila krajnje odgovorna prema hrvatskom gospodarskom i financijskom sustavu. Zadržati radna mjesta, ne stvoriti krizu koja će se nekontrolirano preliti okolo. Dakle, moja logika kao predsjednika vlade upravljati procesom restrukturiranja. I to je bio ključ. Nema nikakve velike mistifikacije u tim razgovorima. Ali je li tu, postavlja se sada pitanje nakon svega, je li Božo Petrov, odnosno on je to radio kao čelni čovjek Mosta, solirao bez vašeg znanja ili ste vi bili upoznati sa tom inicijativom? Mi smo razgovarali o situaciji Agrokoru, ali ja nisam bio u poziciji da pouzdano shvatim preko koga on kontaktira, ako kontaktira gospodina Todorića. U krajnjoj liniji meni to nije bilo bitno. Dakle, je li to onda početak razlaza s Mostom? Zapravo, jer tu se onda stvara neko nepovjerenje. Ne, to nije obrnuto. Dakle, sad budimo sasvim jasni. Most je u cijelosti stao iza zakona o izvanrednoj upravi. Bez ikakvih dilema i glasao je za njega. I tu se ponovo vraća na odgovornost oporbe o kojoj govorite. Dakle, mi prije nego što zakon dolazi na vladu, pojašnjavamo čelnicima oporbenih stranaka konture zakona. Objašnjamo im ciljeve, dakle, prepoznajem kao odgovoran političar. Gledajte, ovo je trenutak u kojem imate praktički plimni val koji će nam potopiti gospodarstvo. Hoćete stati uz projekt jedini logičan, koji su napravili druge zemlje u sličnim situacijama, da napravimo široki politički konsenzus i da se zajednički borimo za radna mjesta i dobrobit ljudi i stabilnost financijskoj i gospodarskoj zemlje. I nemojte, to javnost mora znati, baš pred ove lokalne izbore. Dakle, oporba je bila protiv tog zakona. Čak i to mogu razumjeti, jer to je recimo uloga oporbe. Ali ne mogu razumjeti da mi nemate baš nikakvo alternativno rješenje. Ponudite što vi želite. Kako biste vi upravljali ovom krizom? Pustili da ode stečaj? To je jedino što su oni govorili. Ništa drugo. I tu je problem. I dakle, tu je ta razlika između ozbiljnih stranaka i odgovornih stranaka. U načelu, sve što se danas biva na hrvatskoj političkoj sceni je jedno malo ogledalo širih zbivanja na europskoj globalnoj sceni. Imate ozbiljne stranke matice, poput mog HDZ-a i recimo stranke koji su više pokreti nego stranke koji imaju prosvjedno, protestno, antisistemski karakter. I ljudi moraju znati ili hoćete ozbiljne i odgovorne ili hoćete one koji su a priori protiv svega što je bilo,
koji ruše, a ne grade. A ja sam kao predsjednik vlade i predsjednik stranke jako sklon građenju. Je li Agrokor i hoće li biti zapravo glavna tema i razgovora ministra Stiera? On sljedeći tjedan putuje u službeni posjet Rusiji gdje će se sastati sa ruskim šefom diplomacije Lavrovom. Sigurno da će i gospodarski odnosi biti jedna od tema. Dakle, ajmo razjasniti i tu stvar. Dakle, svašta se ovdje po medijima pisalo, čak su išli neki naslovi da je moj principijelan stav o teritorijalnom integritetu Ukrajine razlog za neku osvetu Rusije protiv Hrvatske. To je gospodin Gregurić, bivši premijer, izjavio. To je super da on to izjavio, jer recimo jedna od besmislenijih teza nekih političara MOST-a nakon razlaza. Dakle, ja sam imao dojam da mi imamo razgovor normalan, da ljudi shvaćaju da je ovo recimo ispred nas čaša vode, a da nije Coca-Cola. Sad shvaćam da oni misle da tu postoje neki gremi, nekakvi utjecajni lobi koji valjda ulaze na stražnja vrata u vladu i onda šapću nama što bismo mi trebali raditi. Jedan od tih je navodno iz njihove optike gospodin Gregorić, drugi je gospodin Valentić, treći je gospodin Šeks. I čak su i gospodina Božinovića ubacili u to. To je njemu dobro, valjda sad ubraja sada u ovaj ekipu koja je najutjecajnija 90-ih bila. Dakle, prvo, to su sve besmislice. To je broj jedan. Dva, moja politika prema Ukrajini nije nikakva europska politika, nije politika europskog parlamentarca, nije politika bivšeg šefa delegacije za odnose s Ukrajinom, nego je principijelna, sasvim korektna, u međunarodnom pravu utemeljena, u svim vrijednostima na kojima počiva međunarodni poredak bazirana politika čovjeka koji zna što je dobro, a što nije dobro. Evo vam primjer. Recimo da neko ode u posjet Hrvatskoj, a 96. je. I da se pravi nevješt o tome šta je, čije je Hrvatsko Podunavlje. Je li bi taj bio jako dobro percipiran od svih koji gledaju kako je Hrvatsko Podunavlje u tom trenutku okupirano i da mu je to okej? O tome se radi. Dakle, tu nema nikakvih dilema. Moja politika prema Ukrajini i prema međunarodnom pravu je jasna, čista i nju dijele svi. Nema niko ozbiljan na svijetu ko će vam reći nešto drugo. Takve teze nemaju nikakve veze sa odlukama gospodina Todorića od prije nekoliko godina ili poslovnim odlukama komercijalne banke kao što je Sberbank ili VTB da daju dva puta po 600 milijuna eura kompaniji koju vodi gospodin Todorić, to nema nikakve veze ni sa mnom, ni sa tadašnjom vladom, ni sa bilo kim drugim. I to je njihova odgovornost. Banke moraju biti jako dobri gospodari, pa ne postoji ono što se zove due diligence slučajno. Diligence znači da pratiš kome daješ novac, da li taj kome posuđuješ novac ima nekakva jamstva, neku imovinu, nešto za založiti, bilo kako drugo osiguranje kredita, pa da će moći vratiti taj novac. To je odgovornost te banke, to nije odgovornost niti mene, niti nekoga u Hrvatskoj. Povjerenik Ante Ramljak danas je u Beogradu na sastancima sa tamošnjim ministrima oko Agrokora i njihovog poslovanja, naravno, u Srbiji. Možemo li tu očekivati, očekuju li se tu uopće nekakve tenzije, nekakvi problemi, ili je naprosto situacija u Agrokoru pod kontrolom? Vas je povjerenik Ramljak nedavno izvijestio, dakle, u redovitom prvomjesečnom izvještaju onome što on provodi? Pa je, gospodin Ramljak je dobio ozbiljnu i veliku zadaću. Dakle, njegova zadaća najprije temeljito snimiti stanje. Dakle, možemo podijeliti nekoliko njegovih uloga. Jedna je, dakle, da snimi realno stanje. Prije svega, financijskih izvješća i knjiga kompanije. I zato smo govorili, ključno je da temeljitu cjelovitu reviziju obavi jedna od četiri najveće revizorske svjetske kuće. Zato su oni angažirali PricewaterhouseCoopers, koji nije nikada radio taj posao, radio neke dvije male epizode, ali one su i relevantne za ovu temu. I oni će svježim očima, neopterećeni bilo čim do sada, dati realno stanje. Dakle, to je jedna zadaća. Druga zadaća je, naravno, voditi računa o tome da dođe do nove svježe likvidnosti. Oni pregovaraju sa bankama da dobiju novi novac pod puno povoljnim kamatama nego što se kompanija zaduživala prije. Da osiguraju normalno funkcioniranje 73 kompanije. Istu stvar rade i sa kompanijama koje su van Hrvatske, evo recimo u Srbiji, da vide da li je njihovo poslovanje na bilo koji način opterećeno. Koliko sam ja informiran, te kompanije posluju dobro. Dakle, ima ih 4, koliko je meni poznato.
I dobro je da ide tamo i da im objasni sve što radimo. Dakle, prelijevanje gospodarske i financijske situacije tako velikoga gospodarskog aktera kao što je Agrokor nije samo naše pitanje. Ono se reflektira i na Sloveniju, i na Mađarsku, i na Bosnu i Hercegovinu, i na Srbiju, i na druge zemlje. I normalno je da on obavlja taj dijalog. Zato ovo prvo izvješće je bitno. Jučer je bilo i savjetodavno vijeće, dakle, u kojem su i HUP, i HGK, i predstavnici sindikata u okviru Agrokora, koja je vodila ministrica gospodarstva, i oni će tu nastaviti temeljito rješavati i čistiti to pitanje. Tu želim još jednom jasno podcrtati još jednu monstruoznu tezu koju plasiraju opet u predizborno vrijeme kolege iz Mosta, koja je možda jedna od najbizarnijih od svih. Dakle, teza o tome da vlada ili ja osobno štitimo nekoga i nečiji kriminal, gospodina Todorića ili bilo koga drugoga. Dakle, to je toliko netočno, bizarno, pogrešno, da je gotovo nepotrebno tome odgovarati, ali moramo odgovarati jer živimo u medijskom, informacijskom, komunikacijskom, vrlo začaranom, zamršenom krugu, punom dezinformacija i spinova. Dakle, prvo, to je netočno. Drugo, ja sam predsjednik vlade 2017. u članici Europske unije i članici NATO. Znači, mi smo dosegli neke standarde. I u tim standardima se zna što radi izvršna vlast, što radi sudska vlast, što radi zakonodavna vlast. A kamoli što radi DORH ili što radi policija ili USKOK ili bilo ko nadležan za istrage, kazneni progon, pokretanje kaznenih postupaka. I tu je ogromna razlika. Dakle, ja ne utječem niti bilo ko u vladi na dinamiku, način rada tih tijela. Činjenica da vam DORH dođe i napiše dopis, kaže, molimo vas, ovo je očito jedan kompleksan slučaj za kojeg nam radi naše ekspertize, trebaju i drugi zamjenici državnih odvjetnika iz drugih županijskih državnih odvjetništava u Hrvatskoj i vještaci, financijski stručnjaci, da nam osigurate sredstva. Pa normalno da ćemo za takvu situaciju dijeliti novac iz proračuna da bi im se olakšao posao. To nije nikakav utjecaj na proces. Obrnuto, nama je interes da se sve istraži, ali bez pritiska. I tu je ta razlika između nas i nekih drugih koji misle da je politika instrument pritiska na pravosuđe, DORH ili policiju. To kod mene ne prolazi. Imamo još samo jednu minutu. Iskoristit ćemo je samo za to, za ono što najviše ljude zanima. Dakle, krećete sada u pregovaranje o novim ministarskim imenima. Hoće li to podrazumijevati i veću rekonstrukciju vlade? Možda je u kontekstu toga smanjenja broja ministarstava, manje operativnije vlade? Mi ćemo dogovoriti popunjavanje ministarskih mjesta kao plod razgovora sa budućim partnerima u rekonfiguriranoj parlamentarnoj većini. Dakle, to je ono što je bitno. U ovom trenutku na stolu je samo popunjavanje ministarskih mjesta. Ja ne želim prejudicirati tijek tih razgovora, međutim, ono što o čemu danas razmišljamo je to. To da može vlada funkcionirati sa manje ministara i ministarstva, može. Evo, Mađarska ima, ja mislim, 8 ministara, ali zato imaju ne znam koliko državnih tajnika i drugih ljudi. Kad je manje ljudi, možete se uvijek brže dogovarati, međutim, vidjet ćemo, pustit ćemo još to malo razgovorima. Nažalost, vrijeme nam je isteklo, morat ćete nam češće dolaziti u emisiji. Ja sam uvijek za to da se mi porazgovaramo rano ujutro. Hvala vam lijepa. S nama je bio predsjednik vlade Andrej Plenković, ja sam Elijana Čandrlić, a vi ostanite i dalje uz programe HRT-a.